i zapravo lijepo je biti zapravo autorica. Kad ti je Nada Bernardić urednica, kad ti je Ana Pojatina dizajnerica, kad ti je Ivana Ljevak direktorica, kad ti je Ivona Despot prijateljica i svi moji brojni kolege i prijatelji u nakladi Ljevak i Kris Kristijan je tu apsolutno, koji je uvijek na pomoći, koji rado čita tekstove, koji će uvijek ukazati na nešto što možda je promaklo. Posebno bih zahvalila, ovaj put vidjeli ste da je knjiga vrlo lijepa. Lijepa je naravno zahvaljujući Ani, koja je sjajno prelomila i dizajnirala, i moram tu pohvaliti mladu Aninu asistenticu, to je mlada kolegica Mirna Radić. I naravno, lijepo je biti autorica kad je i Tajana i Djevaka PR-ovica, mogu tako reći. Ja? Dakle, hvala svima koji su zaista pomagali i koji su se zajedno sa mnom veselili knjizi. Naravno, uvijek ide posebna zahvala urednici, pa ja ću još jednom spomenuti svoju urednicu, a to je već urednica koja uređuje treću moju knjigu, Nada Bernardić, dakle, koja zna sve moje mane i koja to sve dobro pokrije, pa vi zato dobite tak sjajnu knjigu. No, ono zapravo što sam željela sam zapravo tom knjigom, željela sam malo da bude i ona da ima jedno mjesto u niši gdje polako nastaju knjige koje su vezane uz nakladništvo. Tu je sjajna knjiga mog kolege Velagića, zapravo dvije, jedna u Akademici o autorstvu i povijesti autorstva kroz povijest, zatim sjajna knjiga Uvod u nakladništvo, tu je i knjiga kolege Jelušića Ogledi u nakladništvu, svakako tu je vrijedna knjiga Marijane Tomić, Hrvatsko-glagoljski brevijari, koja je također u biblioteci Akademika. I evo, sa velikim veseljem mogu kazati da će se ta polica i dalje širiti, da upravo radimo jednu sjajnu knjigu koja nije toliko vezana uz nakladništvo, ali pokazuje jednu vrhunsku nakladničku djelatnost u arhivima. To će biti knjiga Vlatke Lemić, kao i knjiga Ivane Hebrang-Grgić, koja će nas poučiti sve o znanstvenim časopisima, koji je jako važan dio nakladničke djelatnosti. Dakle, htjela sam knjigom samo skrenuti ponovo pažnju na nakladničku djelatnost, koja je vrlo često zanemarena, i zapravo htjela sam pokazati da kultura, ako je planirana i ako ima pomoć, je itekako dohodovna aktivnost. Pokazalo se to vani u svijeti koliko prihoduju nakladnici. Moram kazati da i kod nas, time se bavi Hrvatski klaster konkurentnosti, rade i, ja vjerujem, jedno ozbiljno istraživanje nakladništva, i već sad se pokazalo da je nakladnička djelatnost zapravo ima visoko mjesto. No, nažalost, htjela sam pokazati to da je nakladništvo trenutno u jako lošoj poziciji, da nemamo riješenu politiku prema knjizi, da nemamo, da se knjižarska mreža naprosto nestala, da nema financiranja, da nekako svi prešutimo činjenicu da Ministarstvo znanosti zadnjih 15 ili više godina nije otkupilo niti jednu znanstvenu knjigu, da su zapravo otkupi i potpore smanjeni, i da ti ljudi koji rade u izdavačkoj djelatnosti, zapravo često kažem da su to samo oni ljudi koji zaista vole knjigu i kojima je stalo do čitatelja. Ako ne njegujemo svog čitatelja, nećemo zapravo imati niti prihoda u ekonomiji, jer bez obrazovanog čitatelja nema ni dobre ekonomije. No, nije sve tako crno. Nadam se da će doći neka bolja vremena za knjigu, da svi oni koji su vezani uz nakladnički sektor će i dalje velikim marom i svojom kreativnošću raditi. I sada stoga pozivam da ostanete ovdje na jednom malom zajedničkom druženju. Hvala vam na dolasku po ovom ružnom vremenu. Ja bih dodala, u skladu sa knjigom, da se knjiga, sa knjigom koju predstavljamo, ovoga, da se knjiga nalazi u kreativnim vremenima. Ma šta to bilo?
Hvala našim predstavljačicama, hvala vama dragi gosti. Osim evo što je autorica pozvala na mali domjenak, ja vam skrećem pozornost da knjigu možete kupiti po prigodnoj cijeni i odmah dobiti ovdje autograf naše autorice. Hvala vam najljepša.